Obilježava se Nacionalni dan borbe protiv raka vrata maternice, od koje godišnje oboli više od 300 žena, a umre ih nažalost oko 100. Broj aktivnih slučajeva koronavirusa u Primorsko-goranskoj županiji i dalje je u padu. Trenutno ima 676 aktivnih slučajeva. Županijskom cestom od čvora Diračije do Klane dnevno prođe 10.000 vozila. Sitni nedostaci poput loše rasvjete na pojedinim dionicama uskoro će se ukloniti. Vrijeme sutra oblačno, poslijepodne uz čestu kišu, u gorju snijeg, a snijega nakratko može biti u riječkom zaleđu iznad 300 metara nadmorske visine. U Hrvatskoj od raka vrata maternice svake godine oboli više od 300 žena, a umire ih nažalost 100. Dan mimoza i Nacionalni dan borbe protiv raka vrata maternice ima svrhu. Da se apelira na pacijentice da dolaze na što ranije ginekološke preglede. Vrlo je bitna sama prevencija, odnosno sama detekcija bilo kakve promjene u papa testu. Kod nas u našoj županiji je stvarno odlično organizirana primarna zdravstvena zaštita ginekološka osobito, tako da je pacijenticama dostupni su ginekolozi. No, iako su dostupni, žene nisu redovite na pregledima. Jo, jako rijetko idem, ali sam bila sad unazad godine dana i sve je u redu, hvala Bogu, i to je to. Da, idem. Idete rijetko, ne idete svake godine? A ne idem svake godine, ali evo sad ću pomalo u mirovinu pa ću se potruditi. Imat ću više vremena za to. Pa ne baš koliko bi trebalo. Ne. Kada ste bili zadnji put? A prije 2 godine. Baš ne jako često. Kada ste zadnji put bili? A ne znam, jedan pred 2 godine, ali sam operirana na maternicu, izvadila i tako, pa mislim da ni nema toliko potrebe. Papa test je brza, jednostavna i neinvazivna pretraga kojom se uzima bris rodnice, vrata maternice i kanala vrata maternice. Cilj je pronaći promijenjene stanice u ranom stadiju dok se još ne razviju u rak. Kada one već dođu kod nas, onda već smo recimo u nekakvom problemu koji onda mi sa njima rješavamo. Dolaze k nama na polikliniku ovdje u KBC gdje radimo neke druge preglede. To je kolposkopski pregled u svakom slučaju. Znači, to je samo jedan pogled mikroskopom. One su uvijek prestrašene i misle da je to ko zna šta, to zaista ništa ne boli. Eventualno se rade biopsije koje onda nam pokazuju točno o kakvoj vrsti promjene se rade. Jedan od glavnih uzročnika u nastanku raka vrata maternice je dugotrajna kronična upala rodnice i vrata maternice prouzročena HPV-om koji se prenosi spolnim putem. U Hrvatskoj svaki dan se otkrije jedna žena koja oboli od ovog karcinoma, svaki treći dan umre jedna osoba. Dakle, svakako predstavlja dosta velik javnozdravstveni problem. Kod nas u 2019. godini od ovog karcinoma obolilo je 35 žena, a umrlo je 4. Žalosno je da od njega žene umiru, jer je riječ o raku koji se najlakše preventivnim pregledima može otkriti, ali i cjepivom spriječiti. Cijepljenje se besplatno provodi za sve učenike i učenice 8. razreda. Pa jako je bitno, znači, da se i dječaci cijepe, zato što su, dakle, na taj način štite svoje partnerice od moguće prijenosa infekcije, a HPV virus, odnosno onkogeni tipovi HPV virusa, ne uzrokuju samo karcinom vrata maternice, oni uzrokuju i karcinome muškoj populaciji. Kao što je karcinom anusa i ždrijela, HPV jedan je od najčešćih uzročnika virusnih infekcija reproduktivnog trakta. Većina spolno aktivnih žena i muškaraca se zarazi u nekom trenutku u životu. Trudimo se barem putem medija, putem interneta, putem Facebook stranice, evo odmah kažem, pratite Facebook stranicu Lige protiv raka Primorsko-goranske županije i dalje ukazivati na potrebu čuvanja zdravlja. Znam da je kompleksna situacija. Međutim, jedan preventivni pregled godišnje na koji se možemo naručiti, svi kolege paze na epidemiološka pravila, na sigurnost svojih pacijentica, pa evo i ovim putem Liga poziva sve žene da se odazovu preventivnom pregledu. Kada se pojave simptomi, tada se već radi o uznapredovalom stadiju bolesti. Odgovori na pitanja mogu se dobiti putem telefona. Postoji telefonski broj 338091, riječki, dakle 051. Uvijek možete postaviti pitanje, ostavite svoj broj telefona, mi ćemo se javiti, dakle, specijalisti će se javiti, odgovoriti na vaš upit, pomoći, dati savjet.
Adresa Lige protiv raka Primorsko-goranske županije je Grivica 4 u Rijeci, a tamo su utorkom ujutro u dežurstvu od 10 do 11 sati. Pratiti ih se može i na njihovoj Facebook stranici. Danas u Primorsko-goranskoj županiji 54 novo oboljela od COVID-19. Nastavlja se trend opadanja oboljelih. Nešto je veći broj ozdravljenih, tako da smo sada na 676 aktivnih slučajeva, dakle 13 manje nego jučer. Pao je i broj hospitaliziranih u KBC-u Rijeka. On je sada na 52, znači za 4 manje nego jučer. Na respiratoru se nalaze 3 osobe, a na sreću nije nitko umro u posljednjih 24 sata. Najviše oboljelih, njih 41%, je iz Rijeke i okolice, slijedili Burnija i Crikveničko-Vinodolska regija. Zabrinjava velik postotak zaraženih starijih od 65 godina, njih je čak 37%. Što na sreću nije posljedica nekakvih velikih epidemijskih zbivanja u nekim većim domskim ustanovama. Mi za sada imamo dva doma u kojem je još uvijek na području Primorsko-goranske županije, u kojem je još uvijek epidemija u tijeku, međutim doprinos tih recimo žarišta je vrlo mala. Unatoč niskoj dinamici dostava doza cjepiva, u Primorsko-goranskoj županiji je pola djelatnika domova za starije kao i korisnika primilo cjepivo. Zbog povećanog interesa za cijepljenje među zdravstvenim djelatnicima, mnogi su ostali necijepljeni. Kao što su recimo i stomatolozi, kao što su isto zdravstveni djelatnici u zdravstvenom turizmu, odnosno u privatnom sektoru. I zbog toga smo vrlo nezadovoljni dok ne budemo i njih barem započeli cijepiti prvom dozom. Cjepiva za nastavak prve faze cijepljenja ne bi trebalo nedostajati. U najgorem slučaju produžit će se period između dva cijepljenja sa 3 na 4 tjedna. Unatoč sve boljim brojkama, Rončević je protiv popuštanja epidemioloških mjera. Do nekakve turističke predsezone nema potreba i nema smisla popuštanje mjera. Mi moramo turističku sezonu dočekati kao jedna vrlo povoljna i sigurna epidemiološka destinacija. Eksperimentiranje sa popuštanjem mjera koje bi mogle dovesti do epidemijskog rasta u fazi predsezone ne bi bilo dobro, zaključuje Rončević. Prije 2 godine puštena je u promet županijska cesta koja se proteže od čvora Rujevica do Klane. Cesta je prošla tehnički pregled, ali još uvijek ima nekih nedostataka, poput rasvjete. Rasvjeta na ovoj cesti postoji i ona je uključena, međutim na određenim dionicama ona nije u potpunoj funkciji jer su se dogodili manji kvarovi. Komunalno društvo je u dogovoru sa Hrvatskim cestama i nastoje otkloniti kvar. Mi ćemo se aktivno uključiti da taj kvar razriješimo i pojavit će se javna rasvjeta i na jednom dijelu ceste koji je sad trenutno u kvaru. Mnogim vozačima smetaju šahte nasred prometnice, ali i ograničenja brzine jer je na pojedinim dionicama ceste ograničenje brzine 40 ili 50 km na sat. Cesta u principu još u takozvanom gradilišnom režimu gdje te brzine koje su ovdje moraju biti niže nego kao da je cesta u potpunosti dovršena. I manje će se nedostaci postupno uklanjati. Smatram da su ti šahte ili nešto manje nedostaci, oni će se tijekom garantnog roka otprilike 2-2,5 godine otkloniti. Ne? Vozači koji često koriste ovu cestu i više su nego zadovoljni. Koristim cestu manje više svaki dan. Iskreno budem, nisam primijetio neke nedostatke. Koliko vam je ona uopće olakšala život? A pa je, definitivno, s obzirom na to da su se stvarale velike gužve tu u centru, a redovito idem za Rijeku, tako da u svakom slučaju puno lakše. Meni je super. Jedino malo je problematično, to sve vozači krivi na onom kružnog toku. Košpara tamo često dođe do udesa, a inače s ovog drugog dijela tiče super. Dobro, koristim i zadovoljan, normalno. Moglo bi biti uvijek bolje, uvijek ima bolje, a sad... Ovom cestom dnevno prođe 10.000 vozila, a njenim puštanjem u promet broj vozila se kroz centar Viškova smanjio za 60%. Ali šta je važno? Sav teretni promet i što je još važnije, sva vozila koja odvoze otpad na Marinšćinu su potpuno preusmjerena na tu novu cestu.
Zajedničkom akcijom građana i politike zaustavljena je gradnja spalionice otpada na vodozaštitnom području Sušačke Drage. Našu djecu zbog vašeg nemara i nerada nećete trovati, poručili su danas gradonačelniku i županu iz akcije mladih. Gradonačelnik Vojko Kobrislo i županu Zlatko Komadini poručiti da njihov dijabolički plan koji su sad smislili nakon 10 godina nerada i nebrige za zbrinjavanje otpada da neće proći. Izvojevali smo sad prvu pobjedu, to jest u bitci. Peticiju je pokrenula akcija Mladi zajedno sa mještanima Drage i građanskoj inicijativi Stop spalionice. Evo, peticija ima više od 1200 potpisa i evo možemo reći da je urodila nekim plodom. Rješenje problema vide u individualnoj primarnoj selekciji otpada, a gradnja spalionica otpada u Rijeci ne dolazi u obzir. Nemar i nerad gradskih i županijskih struktura i svih ostalih općina i gradova na području Primorsko-goranske županije koje nisu u stanju uvesti primarnu selekciju otpada prebija se preko leđa građana, preko pluća građana. Na sljedećem gradskom vijeću predložit će da se hitno krene sa provođenjem zakonom propisane primarne selekcije otpada te da se na području Rijeke zabrani gradnja spalionica otpada. Na daske Riječkog kazališta nakon 6 tjedana pauze vratila se opera. U sljedećih mjesec i pol izvešćemo 3 opere, Kavalerije Rustikana, Carmen i Traviata, znači neka od najpopularnijih, riječ je jedna od najpopularnijih naslova u opernoj literaturi. Opera nije bila službeno zabranjena, već je zbog epidemioloških mjera uvedena obustava složenih glazbeno-scenskih dijela u kojima zajedno nastupaju zbor i orkestar, to jest zborsko pjevanje, objasnio je Blažević. Pokušavali smo pronaći načine kako zapravo riješiti taj problem obavezne odsutnosti zbora i odlučili smo, izvodit ćemo ih tako da će u Traviati zbor biti reduciran, pjevat će zborske dionice, prije svega solisti i još nekoliko zborista, epizodista, ali su pozicionirani na takvim mjestima u gledalištu da se akustički zapravo postiže efekt kada ih je puno više na pozornici. Naravno, nema nikakve interakcije između zbora i solista. U operama Carmen i Kavalerija Rustikana zbor pjeva u dvorani za probe, dakle u drugom prostoru, a zvuk se prenosi i balansira sa zvukom orkestra i solista na pozornici. Tako da je zbor zapravo prisutan zvukovno, ali odsutan fizički. A već neko vrijeme iz kazališta je odsutna mlađa publika, učenici osnovnih i srednjih škola. Postoje neki koji iz razloga povećanog opreza ili straha ne žele dolaziti u kazalište, to je sve potpuno razumljivo. Kad se svi oni oduzmu, dođemo do otprilike onoliko gledatelja koliko je potrebno kako bi naša svaka izvedba bila rasprodana, ali u ovom kapacitetu koji je trenutno maksimalni, to je između 120 do 150 ljudi, ovisno o broju izvođača na pozornici. U ovom trenutku djelatnici kazališta rade na 6 novih predstava. Trenutno balet radi na novoj premijeri Odisej, zatim hrvatska drama radi na novoj produkciji predstave Opasne veze, kreću potom Čelične magnolije. Premijera Traviate je nova produkcija koja nas očekuje početkom drugog mjeseca. Opera Kavalerija Rustikana pod ravnanjem maestra Paola Bresana i u režiji Dražena Sirišćevića premijerno će se izvesti 27. siječnja, dok je Carmen na rasporedu večeras. Usprkos pandemiji koronavirusa, agroudruga Fažana i ove će godine organizirati 17. po redu smotru ekstra djevičanskih ulja koja će se održati 2. svibnja na Brijunima. Upravo je maslinarstvo povijesna poveznica Fažane i Brijuna, stoga će se manifestacija i održati na otočju, ističu njeni organizatori. Mi znamo da je u doba Rima maslina bila prisutna i na području Fažane i na području Brijuna. I ja sam rekao, to nas povezuje jer je to maslina iz tog vremena još uvijek aktuelna kod nas, a imamo i ostatke na Brijunima maslinu koja je stara i preko 1700 godina. I nas i Brijune povezuje iz doba Rima i amfora i peći koje su ovdje bile i uljare koje su se tu
odrađivale i radile i proizvodile maslinovo ulje za transport preko Mediterana. Dakle, sve to nas i turizam danas povezuje da budemo zajedno, nerazdvojeni. Izvršni odbor agroudruge na čelno mjesto organizacijskog odbora imenovao je člana udruge Daniela Ferića. Očekujemo preko 80 izlagača, već se je više od polovica dostavilo svoje uzorke ovogodišnje, odnosno prošlogodišnje berbe maslina i naravno nakon što ih analiziramo, utvrdimo njihovu kvalitetu, dodijelit ćemo i zlatne, srebrne i brončane medalje, znači na samoj svečanosti koja će se održati u svibnju na otoku Brijuni. Ja se nadam da ćemo imati jedno zaista kvalitetno maslinovo ulje ove godine, jer je godina bila puno bolja od prošle godine i urodu i drugačija je bila i po kiši, i po suncu i po onim meteo podacima koji bi trebalo govoriti da će biti jedno kvalitetnije ulje. U okviru manifestacije predviđena su i predavanja profesora Đanija Benčića, Aljoše Vitasovića i agronoma Ivice Lađarevića, dok će bračni par Belić, koji su članovi agroudruge, a na području Fažane imaju i svoje maslinike, prirediti degustaciju ulja. Tako da će oni napraviti u pola programa jednu dobru degustaciju upravo svjetskih maslinovih ulja. Istra je priznata isto nakon i njega i drugih vrhunskih stručnjaka u maslinarstvu i zašto ne da ljudi probaju jedno tako vrhunsko ulje. Uzorci za smotru zaprimaju se od 15 do 18 sati u prostorijama agroudruge Fažana na Župnom trgu.